mojoj pjesmi, pa sam eto ja malo tu sebi uzela za pravo da kao profesor književnosti ocjenjujem i stil i naravno ono što smo mogli čuti. Treće mjesto prema ocjeni žirija osvojio je Mirko Grbović iz Beograda. Ja molim Mirka Grbovića čestitamo našem dobitniku iz Beograda. A oni su kao sunce oblačne, uvijek nasmijavaju, vedre i u budućnosti sigurno palaju. Drugo mjesto osvojio je Stanislav Tešić iz Vornika. Tomić, dobro. Moj momak koji je prošle godine bio treći, ove godine drugi. Idući pa neći. Kad će doći do međureligijskog dijaloga u Bosni i Hercegovini, Boga pitaj. I imamo prvonagrađenog, žiri je bio jednoglasan, Dinko Osmančević iz Banja Luke. Čestitam, ja bih zamolila našeg pobjednika da nam se obrati, bar sa nekoliko aforizama. Svoje roditelje poštujemo kao Boga. Sjetimo ih se samo kad nam je teško.